Kulturno-umjetničko društvo Podravina Čađavica službeno je osnovano 1979. godine. Iako postoje zapisi da je društvo bilo aktivno i ranije, društvo uvježbava i predstavlja se nastupima, izvornim koreografijama i folklorom, a sudjelovali su na brojnim smotrama, sjelima i drugim manifestacijama diljem Hrvatske, ali i u Mađarskoj, Bosni i Hercegovini, Crnoj Gori te Makedoniji. Od važnih nastupa mogu se pohvaliti sudjelovanjem na Đakovačkim vezovima, Vinkovačkim jesenima, međunarodnoj smotri folklora u Zagrebu te snimanju emisije Lijepom našom. Organizatori su tradicionalne međunarodne smotre folklora Petrovoje i Žitose Zlati skupa ćemo zapjevati, koja se održava za Petrovo, a povodom zaštitnika župe Svetog Petra Apostola te dana općine Čađavica. KUD trenutno broji 40 članova u 5 različitih sekcija, vokalnoj, plesnoj, tamburaškoj, etnografskoj te literarnoj sekciji. Večeras će nam se predstaviti sa spletom pjesama i plesova Slavonije. Koreograf je Igor Juran, voditelj tamburaške sekcije je Željko Dudović. Dame i gospode, dajte molim vas jedan veliki, veliki pljesak za KUD Podravina Čađavica.
Dame i gospodo, može jedan veliki, veliki, veliki pljesak za Kurt Podarina Čađavica.